zrak, te lijekove, ja sam koristio normalno, sumnjao snu pa u sinus, a nije bilo, pio sam lijekove dva dana i u tom mjesecu svake dvije, tri večer sam bio u hitnoj, nije bilo dobro jednostavno ti lijekom da sam prestao. I posle od tog su rekli kao da mi je prošla upala sinus, uopšte nije bilo do tog i poslao me psihijatru. Ovako, ja sam svog sina, znači tamo negdje od maja mjeseca vodila, znači ljekarima, imao je učestale glavobolje, znači žalio se, imao je i slab apetit, nije mogu, kao želudac da mu je stalo dijetu. I te glavobolje, znači sve, on kaže, žiga me glava, prosto, ne može bolove da podnese. I znači, obišla sam sve naše specijaliste, to je trajalo možda i 2-3 mjeseca i na kraju, ne znam, nija komu je predložio da odemo kiropraktičar. Znači, kiropraktičar. Samo jedan tretman pomogao je dijetu mome više nego svi naši specijalisti. I nisam, sad da vam kažem, vjerovala da jedan kiropraktičar može više da pomogne nego naši specijalisti. Poboljšanje, prije nisam, ustanem iz kreveta, nijem do života, boli me glava, vrtoglavca, sad hvala Bogu, legnem na vrijeme, ustanem na vrijeme, radim, sve fizičke aktivnosti, sve najnormalnije koji prije.